Dobar dan, danas je s nama Ana Štrkalj, bivša Dobar dan. polaznica Akademije. Dobar dan, Ana, postane organizator vjenčanja. Pa Pozdrav. imamo samo nekoliko pitanja, pa evo da krenemo. Ana, zašto ste se uopće odlučili upisati Akademiju postane organizator vjenčanja? Pa ja sam se zapravo sasvim spontano odlučila na upis na akademiju, budući da sam početkom 2019. počela sa organizacijom vlastitog vjenčanja i kroz nekoliko mjeseci rada na vlastitom vjenčanju i zapravo istraživajući stilove vjenčanja, došla sam na ideju da upišem akademiju i moj zaručnik me nagovorio jer je vidio koliko uživam u svemu tome i eto, čisto iz neke znatiželje sam se odlučila na upis. Ok, super, Ana. A koja je za vas najveća vrijednost ove akademije koju ste pohađali? Najveća vrijednost je definitivno činjenica što sam se odlučila baviti poslom organizacije vjenčanja. Dakle, kroz akademiju sam zapravo uvidjela da je to posao koji mi se jako dopada. Uživam u tom poslu, to je kreativan posao, pozitivan rad s ljudima, dakle dominira timski rad i to je zaista nešto o čemu uživam i čime se ozbiljno želim baviti. Ok, super. A je li ima nešto tijekom akademije, nekakva informacija koju ste dobili, koja vas je posebno iznenadila? Pa mogu reći da me najviše iznenadilo to što sam zapravo shvatila koliko je taj posao organizacije vjenčanja kompleksan posao. Smatram da se pogotovo u Hrvatskoj taj posao izjednačava sa nekakvim dizajnom vjenčanja, pa onda ljudi smatraju da nije potrebno uzimati wedding planera, ali taj posao zahtjeva jako puno sitnica i zapravo me to najviše iznenadilo, koliko je to zapravo zahtjevan posao i moraš imati puno iskustva i stručnog znanja da bi u tom poslu bio uspješan. Dobro. Ana, a mislite li da će vam ta znanja koja ste stekli na akademiju pomoći da to implementirate i u svom poslovanju ili možda u svom vjenčanju koje planirate i dalje? Pa naravno da će mi pomoći. Osim što smo prošli teoretski dio na akademiji, imali smo priliku organizirati stilizirani shooting, tako da smo dobili stvarni uvid u to kako to izgleda i imali smo prilike i slušati gostujuće predavače koji su nas učili o načinima komunikacije, digitalnog marketinga i raznih sfera koje su bitne za poslovanje generalno, tako da definitivno se može implementirati i ja sam jako zadovoljna s upisom u akademiju, jako sam sretna što sam upoznala jako puno različitih ljudi, kreativaca, stručnjaka u tom poslu i evo, pozivam sve da upišu akademiju. Ok, to je onda vaša poruka za kraj da biste preporučili nekima koji se još dvoume da li upisati ili ne? Pa naravno, moja poruka je da svi kreativci, budući mladenci, općenito znatiželjnici i zaljubljenici u organizaciju vjenčanja upišu akademiju, jer to je iskustvo koje će vam zasigurno promijeniti život. Ana, hvala vam puno na ovom intervjuu. Hvala vama što ste me pozvali.